Rijeka Osijek 2-1, Marko, važna tri boda uz tvoja stvarno dva sjajna pogotka. Evo na početku jedan kratak komentar utakmice. Pa mislim da smo dominirali od prve do zadnje minute. Odlična utakmica cijele ekipe. Naravno ja sam presretan sa ova dva gola. Nadam se da ćemo nastaviti ovako igrati, stvarati stvarno puno šansi i možda malo popraviti tu završnicu i nastaviti skupljati bodove. Rekao je trener na presici da se vidi da drugačije udaraš u loptu, možemo to tako reći. Koliko su tebi važni ovi pogodci za nekako možda i samopouzdanje? Pa jako su mi važni. Kad je ušao taj prvi gol, osjetio sam neko olakšanje, sreću i tak, sve skupa neke pozitivne emocije. Stvarno mi je bio bitan taj prvi gol. Osjećam se dobro na terenu, ekipa je odlična, mlada, poletna, igramo lijep nogomet i stvarno sam sretan. Ovo ti druga utakmica na Rujevici, ovo opet preko 6000 ljudi, kako si ti doživio ovu atmosferu? Odlično, kao i uvijek. Evo, moram reći da publika ovdje je stvarno uvijek bila fantastična. I prije sam volio igrati ovdje kad bi bio u nekom drugom dresu, ali sad mogu reći da osjetiti podršku ovih navijača je stvarno nešto jako lijepo i mislim da nam oni daju neku dodatnu snagu još na terenu. Puno hvala i čestitke na pobjedi na golu. Hvala lijepo.